Kako je moguće da netko tko ima puno istovremeno osjeća da nema, da mu nešto fali, da je prazan? Kako je moguće da netko tko je mlad, tko je ugledan, jer tako ovog mladog čovjeka iz današnjeg evanđelja nazivaju ova tri sinoptika, dakle Luka, Matej i Marko. Luka kaže da je bio ugledan, Matej kaže da je bio mladić, bogat i Marko kaže da je bio bogat. Imamo tri važna obilježja ovog čovjeka. Bogat je, ali prazan, nezadovoljan. Na koncu će otići tužan i žalostan. Mlad je i osjeća da mu nešto fali. I ugledan je i nije zadovoljan. To je vjerojatno dobar opis nas u Europi i nas u Hrvatskoj. Mi smo dio svijeta koji je vrlo bogat, možda ne najbogatiji, ali na vrhu smo. Najveći broj ljudi se osjeća nezadovoljno, prazno. Ako ih pitate što im nedostaje, puno im nedostaje. Zato je ovaj tekst koji ćemo pokušati večeras razumjeti i jedan evanđelski odgovor na tog izgubljenog čovjeka koji može imati bogatstvo, može biti mlad, može steći ugled, imati ugled u društvu i svejedno biti prazan iznutra. Što je to što mu nedostaje? Kaže Marko da je Isus na putu i mi znamo već od prije da je on na putu s kraja zemlje u Jeruzalem i u Jeruzalemu će dati sebe. I to je vrlo svjesno, on će svojima na putu govoriti što ga čeka u Jeruzalemu, dakle on zna gdje ide. I na tom putu ga zaustavi netko, ne kaže se tko, nemamo imena, nego dotrči netko, kaže Marko, dotrči, hoće da razumijemo žurnost, da razumijemo važnost pitanja. On trči sa nečim što ga muči. I ne samo to da je važno, nego ima respekt pred onim koga pita, klekne predan. Dakle, Marku je važno da razumijemo da sebe pravi drugčijim, vidi sebe dolje za razliku od učitelja koji je iznad njega. I onda ga naziva učitelju dobri. I čujemo pitanje što mi je činiti da baštinim život vječni. Mi to možemo prevesti u nama razumljiviji jezik. Što mi je činiti da imam ispunjen život? Što mi je činiti da moj život ne bude prazan? Što mi je činiti da se isplati živjeti? Što mi je činiti da mogu reći isplatilo se biti na ovom svijetu? Što mi je činiti? To znači ja to još ne znam. I tu imate vrlo onako blagonaklonog Marka koji kaže ovaj čovjek pita drugčije od farizeja, drugčije od pismoznanaca koji su mu dolazili sa sličnim pitanjima, ali iznutra su htjeli podmetnuti mu klopku da ga uhvate u riječi. A ovaj je iskren. Ovaj hoće čuti odgovor. Ovaj ne postavlja pitanje zbog nekog drugog razloga. On ima muku iznutra i to im se čini jako važnim jer je on iskren u sebi i hoće naučiti nešto. Prvo što Marko nas uči je da ga Isus dobro čuje. To je vjerojatno nešto što mi možemo pokloniti u susretu s drugima, možda najdragocjenije, da čujemo drugoga. Ne da ja razgovaram s njim znajući tko je on, jer sam ga ja već vidio i susreo i znam ja što on nosi u sebi, nego slušajući što kaže. To je jedna od najtežih stvari. Mi redovito ne čujemo što drugi kaže, nego čujemo što mislimo da drugi kaže. I to nije jednostavno. Imate primjera koliko god hoćete. Na ovom samostanu svaki dan možemo naći neki primjer, ali i ljudi koji žive u nekom zajedništvu, u braku, primjerice s nekim drugim, možete naći često primjera da ne čujemo što drugi kaže ili da drugi ne čuju nas, nego čuju ono što oni misle da smo mi rekli. I reagira na to. Zašto me zoveš dobrim? Nitko nije dobar doli Bog jedini. Kao da kaže, jel ti možda znaš tko sam ja? Je li u tom tvom učitelju dobri tvoje priznanje da sam ja Bog, jer on je jedini dobar? I mi znamo da je Isus ušutkivao sve one koji su znali tko je on.
demone kad bi rekli znamo mi tko si ti, zabranio mi im govoriti, a kad je Petar rekao tko je, on rekao šuti, dosta, nemoj dalje govoriti o tome. I onda pokazuje blagonaklonost i kaže mu Isus zapovjedi znadeš. I nama je jako zanimljivo da nam Marko navodi samo drugu ploču od 10 zapovjedi, ne navodi onu prvu na kojoj bismo mogli odčitati najvažniju zapovjed za koju će Isus reći da je najvažnija i da o njoj visi sav zakon i proroci, to je zapovjed ljubavi. Onda govori o nekoliko zapovjedi iz druge ploče. Ne ubij, ne čini preljuba, ne ukradi, ne svjedoci lažno, ne otmi, poštuj oca i majku. Ovo su vrlo zanimljive zapovjede, one su neki minimum jednog dobrog života. Ali ako pogledamo baš ono precizno, ovaj minimum može izvršiti svaki ko je pokopan na bilo kojem groblju. Svi mrtvaci poštivaju ove zapovjedi. Nitko od mrtvih ne ubija, ne čini preljuba, ne krade, ne svjedoči lažno. Dakle, to je nešto minimum, to je najmanje, to je ono što je prva stepenica, prva pretpostavka. I tu mi slutimo, nama svećenicima se to nekad dogodi, posebno kad imamo velike ispovjedi, da susretnemo ljude koji se ispovjedaju na ovaj način. Nisam ubio, nisam učinio preljuba, nisam ukrao, nisam svjedočio, nisam ništa oteo. I to je ispovjed. Ne kaže gdje je pogriješio, nego što nije. Oni smatraju, dobar sam čovjek. To je točno, naličiš svakom mrtvacu u groblju. Svi oni tako isto mogu reći, pa i ja ne činim preljuba, i ja ne kradim, to je točno, samo ne mogu reći oni to. A to je minimum. I Isus mu najprije kaže, taj minimum je potreban. I on kaže, pa to sam učitelju čuvao sve od svoje mladosti. I nije ga učinilo sretnim. I nije zadovoljan. I to je za nas jako važno, da znamo da je moguće održavati zapovjedi Božje i biti nezadovoljan. A Bog hoće da budemo zadovoljni, da imamo dobar život, da imamo život ispunjen radošću. Zašto ispunjati zapovjedi nije dovoljno? Zašto je moguće održavati primjerice u jednom redovničkom svijetu sve zavjete i biti mrzovoljan? Kako je to moguće? A moguće, evo ovaj mladić je jako iskreni, kaže ja to vršim od mladosti, ne griješim u tome, ali nešto mi fali. I sad imate važnu rečenicu, Isus ga na to pogleda, zavoli ga i rekne mu. Gledajte ovaj slijed. Pogledao ga. Mi bismo grčki možda mogli prevesti preciznije, pogledao ga je unutra, pogledao ga u dubinu, pogledao ga u srce. Znači razumio ga iznutra i zavolio ga. Imate nekih egzegeta koji kažu ovdje vam se potpisao evanđelist. To bi mogao biti evanđelist Marko. Zašto oni to tako misle? Pa misle zato što nitko drugi nije mogao vidjeti da ga je Isus vidio unutra i da ga je baš zato zavolio, kao što je mogao on sam na sebe to iskusiti. Drugo, Marko vam tu navečer onda Ivanu koji je, kad je govorio o sebi, govorio kao učeniku koga je učitelj ljubio. Tako i ovaj ovdje otkrio da ga učitelj voli. Je li to Marko ili nije, to sad nije toliko ni važno, ali samo da nekako razumijemo da ovi egzegete imaju pravo kad kažu da samo onaj tko te voli može te razumjeti. I samo ti kad iskusiš ljubav može znati da te neko razumio, da te prihvaća. I rekne mu, jedno ti nedostaje. To što on ne zna što mu nedostaje, Bog zna. I tu je njegova velika prednost. Ovaj čovjek je iskren jer traži, on zna da mu nešto nedostaje, ali traži. Mi živimo u svijetu u kojem veliki dio ljudi kažu i osjećaju da im nešto nedostaje, ali više ne traže. Ili ako hoćete, mi na zapadu više ne tražimo odgovor od učitelja. Ili možda još oštrije ako hoćete, mi na zapadu smo došli u fazu u kojoj mislimo što će ti učitelj da traži što ti treba da budeš zadovoljan. Pa ti to sam moraš za sebe znati. Svatko je kovač svoje sreće, svatko mora sam otkriti. I onda ćete naći kad jednom maknete učitelja,
da se pojavi ko tratinčice sad u ovo vrijeme početka proljeća, 1000 malih gurua, učitelja, self-helpija koji kažu ja ću ti reći, slijedi mene, ima ljudi koji trče na 100 strana, ne bi li našli to što im nedostaje i ostanu stalno prazni. Ali Isus zna, on točno zna što mu nedostaje i kaže idi što imaš. Jel vi čujete ovo? On kaže to mi nedostaje, Isus kaže jedno ti nedostaje. Što je to? Imaš previše. Što ti nedostaje? Imaš previše. To previše ti je muka. I mi otkrivamo, točno je, ima puno nesretnih ljudi na svijetu, posebno na zapadu, koji su nesretni jer imaju previše. I to se može slagati vrlo različito. Može se slagati materijalno previše. Ima puno ljudi koji imaju sve i više nego što im treba i nezadovoljni su. A to može biti moralno bogatstvo. Znate, oni što sam spomenuo kad dolaze ispovjedati, nisam to. Oni su moralno bogati, a nezadovoljni iznutra. I ovoga bi mogli smatrati moralno bogatim čovjekom jer je održavao sve zapovjedi i moralno je bogat i nezadovoljan. Ima puno ljudi na zapadu koji sebe smatraju dobrim ljudima i nezadovoljni su. Su dobri u svojim očima, sami sebi su sunci, sami sebe proglašavaju dobrima. Mi svećenici se naslušamo puno ljudi koji sami o sebi govore najveće pohvale i koji se ne mogu odvojiti od toga da najviše govore o sami sebi. Pa naliče na naše političare, kad god govore o sebi, onda govore to smo sve mi, to, sve smo mi. Nećete naći nijednoga koji kaže da je nešto pogriješio ili da mu nešto nedostaje. On kaže imaš previše. Ajde to što imaš, bilo to materijalno, bilo to moralno bogatstvo, daj to drugima. Ostavi sve. A onda dođi i slijedi me. Promijeni način života. Ti kao bogat čovjek ti uzimaš, daj, još mi nedostaje ovo, joj da mi je još neki novo auto, joj da mi je nova kuća, joj da su mi nove cipele, pa će onda biti sve bolje i onda nabaviš to i niš ne bude. Hajde probaj okrenuti naglavačke umjesto da skupljaš, daj. Umjesto da tražiš, pružaj drugima. Daj onima koji nemaju, pa ćeš otkriti nešto što je najčudesnije u ljudskom životu. Pogledajte. Mi ljudi imamo više manje, čak i mi frate koji smo zavjetovali siromaštvo, imamo više nego što nam treba. Svatko od nas. Nitko od nas neće ponijeti sa sobom kad bude s ovoga svijeta odlazio ama baš ništa. Dakle, svi ćemo s ovoga svijeta otići onakvi kakvi smo sebe uspjeli izgraditi kroz naš život, ali bez posjeda. A što ako ja to prije napravim? A što ako ja prije ostavim sve i počnem gledati samo na ono što će me, ne htio dočekati na početku drugog života, to je kakav sam čovjek, kakav je moj odnos s Bogom, što mi je važno, što mogu napraviti od ove snage, od ovog vremena koje mi je dano. U tom trenutku se pokazuje da je život drugčiji. I to je teška lekcija. Ovaj mladić pokazuje da je to iznimno teška lekcija. Mi, frate, znamo da je to teška. Mi zavjetujemo siromaštva, onda malo pomalo to drugčije izgleda. To je teška lekcija, jako teška. A Isus kao da mu kaže, ako hoćeš u kraljevstvo Božje, ako hoćeš biti ispunjen, zadovoljan, ostavi to iza sebe i napravi korak. Ostavi sve i idi za mnom. To znači, stvari u svijetu su nama potrebne, nama su stvari posvuda u našim odnosima, u našem samostalnom životu, ali kad je riječ o kraljevstvu Božjem, kad je riječ o odnosu s Bogom, onda što manje stvari, to bolje je pravilo. Što manje, to bolje. Ostavi sve, podaj to siromasima i imat ćeš blago na nebu. A onda dođi i ide za mnom. Ne kaže mu dobit ćeš blago kad odeš u nebo. Sad ćeš ga imati kad ostaviš sve. To je jako zanimljiva slika u kojoj odricanje od mog
bogatstva, bilo ono moralno, bilo intelektualno, bilo društveno, od bilo kakvog bogatstva, odricanje mi čini da imam već blago u kraljevstvu Božjem. I onda mogu slobodnije ići za njim, pođi za mnom. To je teško i on neće poći za njim. Smrkne se i ode žalostan. Otvorila mu se vrata da zakorači u drugčiji život, ali je pritegnulo ono čega je bogat i nije mogao ostaviti to. I sad je jako važno da razumijemo, Isus ga je u razgovoru pogledao i zavolio. Je li ga Isus prestao voljeti kad je otišao žalostan? To je ključno pitanje. Marko ništa ne kaže i ja mislim da je dobro da ne kaže, jer njegova ljubav nije prestala. I tu leži jedan ključ koji se meni čini važnim za razumijevanje našeg Frante Antića, jer je ovdje utkana uloga duhovnog pratitelja ili duhovnika, kako mi to danas zovemo na različite načine, a to je da onaj koji traži kako imati ispunjen život, a takvi traže da ih netko duhovno prati, treba naći sposobnost u sebi da zavoli tog čovjeka i da ga ne prestane voljeti ako on ode daleko drugim putem, ako ne bude poslušan. To je jako važna sposobnost koju je Ante Antić utkao u svoj život i znao da ljudi možda neće iz prve naučiti što je važno, da im treba prvi korak da ne čine loše stvari, pa da treba drugi korak da se odreknu svoga bogatstva, pa treba treći korak da idu za njim, ali ljudi su slobodna bića koje mogu u bilo kojem trenutku krenuti drugčije nego što ti kao duhovnik očekuješ. Ali se od tebe očekuje da naučiš to što je Isus znao, pogledati ga, zavoljeti ga i ne prestati ga voljeti. Jer ako je ovdje riječ o Marku, onda će biti jako važno razumjeti da mu je trebalo puno vremena da to što mu je Isus rekao kasnije ostvari. Pa će prva crkva govoriti o mladiću Marku koji je bio bogat i sve ostavio i krenuo kasnije za Pavlom i napisao evanđelje. I to je to zanimljiva priča, jer ako je ovo njegov potpis, znači da je to na što ga Isus pozvao došlo kasnije. I mi, fratri, znamo da se to događa. Mi krenemo, ali treba puno vremena da se ostvari to što nekako mislimo da ćemo ostvariti, ili neko nas zarede za svećenika te i te godine, ali svećenici postanemo desetljećima kasnije. To je dok se stekne iskustvo, dok naučimo kako se ophodi s ljudima, kako se voli ljude i ne prestaje ih se voljeti kad oni iz svoje slobode krenu drugim putem. I ovaj prvi dio večerašnjeg evanđelja u kojem imamo susret Isusa i ovog čovjeka, nakon toga slijedi pouka koju Isus svojim učenicima daje. Najprije ih skupi pogledom pa im govori kako li će teško imućnici u kraljevstvo Božje. Svaki imućnici. Bio ja bogat stvarima, bio ja bogat moralno, bio ja bogat društvenim ugledom, bio ja bogat mladošću, čim god ja bio bogat, sve dotle dok ne skinem bogatstvo, teško će biti ući u kraljevstvo Božje. Ovaj nam je mladić važan zato što na njemu izravno vidimo, možeš biti mlad, u snazi, to ti ne jamči da ćeš biti ispunjen. Možeš biti ugledan, imati društveni položaj veći nego drugi, ne jamči ti da ćeš biti sretan. Možeš biti bogat, kako god ne jamči ti bogatstvo da ćeš biti ispunjen. I ono što nam Marko hoće da nekako naučimo ovdje, puno više života imamo ako ostavimo svoje bogatstvo iza sebe, ako otvorimo uši za učiteljev poziv i ako nađemo načina da idemo za njim. To ne važi samo za nas u Europi, to važi za sve, ali to važi i za nas kao društvo. Za nas je isto kao društvo važno znati ili promišljati nije li možda to što smo stekli, što imamo i to što spadamo u bogatiji dio na kugli zemaljskoj, nije li to jedan od razloga da smo
nesretniji, depresivniji, tužniji i da nekako mislimo da su nam sve drugi krivi. Možda postoji mogućnost da to otkrijemo u vlastitom životu, da napravimo neki gest koji je suprotan od skupljanja, to je da dajemo, koji je suprotan od toga da govorimo pozitivno o sebi, a to je da vidim dobro u drugome, da počnemo suprotno činiti ono što je činio Isus, pa da možda otkrijemo kako je blizu i kako je lako zakoračiti u područje Kraljevstva Božjega. Evo, dao Bog da nam ovaj tekst iz Markova evanđelja, kao i primjer našeg Frante Antića, pomogne da naslutimo kako nam je Božje kraljevstvo blizu i kako je nekad potrebno jako malo da ga dotaknemo. Amen.